Ovo je nedostojno i predsjednika vlade i odlazećeg predsjednika. Hrvatska je demokratska država već 25 godina. I ponavljam, ovo što se sada događa do sada nismo vidjeli. Dakle, jednostavno se ne mire sporazum. Tu ima i taktičkih razloga, vjerojatno ometanja predsjednice da započne sa svojim radom, ali slažem se sa kolegom da je moguće da se radi i o skrivanju povjerljivih dokumenata, manipulacijama tim dokumentima. Kada sam govorio o odgovornosti predsjednika Mesića, htio sam tada reći i da gospodin Josipović nema čistu ulogu u slučaju Lex Perković, tako da svašta tu može biti. Ali možda još jedna rečenica da bi gledateljima pojasnili o kako se apsurdnoj odluci vlade radi. U uredu predsjednika radi 150 ljudi, službenika, zaposlenika različitih profila, od čuvara, kuhara, različitih vrsta ljudi, i oni nemaju svoje kancelarije niti prostorije u kojima će se nalaziti u Visokoj. Zamislite vi zbrku u trenutku kada se oni sada po hitno moraju preseliti, kuda će svi ti ljudi? Gdje će sjediti predsjednica? Dakle, dovodi se cijeli ured, a i novo izabrana predsjednica, u jednu nedostojnu situaciju. Dakle, ova odluka zaista zaslužuje najoštriju osudu. Žao mi je što dio medija, dio novinara, u stvari likuje kako je Milanović povukao potez šah-mat pozicija, gdje se radi u stvari jednom bahatom, primitivnom, nedemokratskom potezu. Bilo je drugih obećanja, Kolinde Grabar-Kitarović. Pa, ako je htio zaista izvršiti i izići u susret predsjednici, ona isto tako spominjala i prijevremene parlamentarne izbore, pozvala ga je na čitav niz mjera kojima bi olakšao gospodarsku situaciju u Hrvatskoj, životni standard ljudi. Ona je isto tako spominjala i mogućnost da ide na Europsko vijeće umjesto predsjednika vlade. Dakle, ako je zaista htio pokazati kooperativnost i dobru namjeru, onda je mogao u nekim važnim stvarima pokazati želju da surađuje. Međutim, ovakvim uvodom stvara se jedna vrlo teška atmosfera, teško ozračje u vrlo neugodnoj gospodarskoj situaciji, u sve većim podjelama u društvu, i jedini krivac jest SDP, predsjednik SDP-a, a nažalost evo sada i predsjednik Josipović. Ipak Josipović je dao ogradu i rekao u svom današnjem priopćenju da on neće poduzimati nikakve korake bez konzultacija sa novoizabranom predsjednicom. Imate li informacije, događaju li se te konzultacije i na koji način? Nemam informacije o tome da postoje nekakve novi razgovori. Uglavnom, u onom prvom susretu predsjednik Josipović je rekao da nijedan potez neće povlačiti u ovih još 15 dana koliko je on predsjednik. I on trenutno nema legitimitet, po meni, politički legitimitet za ovakvu odluku, i dovodi samog sebe u jednu situaciju po kojoj će u stvari biti pamćen na kraju svoga mandata. Dakle, da nije na primjeren način, dostojanstven način odradio funkciju predsjednika do kraja. On se poziva da naprosto mora poštivati zakon koji propisuje Vlada Republike Hrvatske. Ako mogu i oko toga, dakle, Vlada Republike Hrvatske svjesna onoga što radi, dakle, radi se o namjeri, nije ovdje nikakva ishitrena odluka slučajna, ovo je namjera. Ona nije donijela odluku o tome koji je rok za provedbu te mjere i rok za preseljenje. Dakle, Josipović ne bi kršio zakon kada bi rekao da će se o preseljenju odlučiti nakon što Kolinda Grabar-Kitarović dođe u ured predsjednika. Uh-huh. Dakle, ovdje se radi o namjeri i ovdje se iz meni nepoznatih razloga, ali pokazat će vrijeme, i gospodin Josipović pridružio gospodinu Milanoviću, i jednako su odgovorni za situaciju koju imamo.